gdje mi smatramo da postoji nezakoniti dio te odluke. On postoji zbog toga što je naime protuzakonito, odnosno nije u skladu sa zakonom, to da može biti više uprava groblja na jedinici lokalne samouprave. Moguće je biti samo jedna. Nemojmo zaboraviti da Boninovo d.o.o. premda je grad vlasnik i župa Dubrovačka je također u dijelu suvlasničkog odnosa. Stoga je zapravo ovo groblje Dubac d.o.o. koje sada ovdje nastojimo formulirati praktički jedno solomunsko rješenje kako bismo preskočili nešto što nije u skladu sa zakonom. Groblje Dubac je, ponovit ću samo da ljudi znaju, možda javnost ne zna, isključivo vlasništvo općine Župe Dubrovačke i vi sutra ako hoćete išta iz Dubrovnika poći razgovarati vezano uz grobno mjesto koje hoćete imati na Dubac, zapravo morate ići u Župu Dubrovačku. Osim toga, ono što mi također zamjeramo jednim dijelom je da građani po našem mišljenju plaćaju 2 puta za nešto. Naime, prvo je ono da je grad Dubrovnik financirao u velikom odnosu tu izgradnju groblja, a s druge strane sutra, znači oni moraju zapravo, naplatit će im se također dodjeljivanje grobnog mjesta. Znači praktički 2 puta građani Dubrovnika direktno i indirektno plaćaju za to.